Pitanje glasi imate li neki savjet kako na koji način čitati knjige i maksimalno učiti iz njih. Ovo je jedno veliko pitanje. Generalno, kako se okoristiti od knjiga? Kako se okoristiti od knjiga zavisi od toga šta čitamo i kakva je tema. Primjer radi konkretno, evo fik. Islamsko pravo. Imate knjige koje su sažete, svaka riječ je propis. Gdje moramo čitati, lagano i pamtiti, za razliku od nekih knjiga koje su enciklopedije, gdje nekada pročitamo cijelu strancu i možda na cijeloj toj stranci naučimo samo jedan novi propis. Tako da, shodno knjizi, Znači ono što je interesantno i bitno da čovjek treba određene stvari da podvuče, da određene knjige ponovi i pročita nekoliko puta, da određene pasu se pročita više puta kako bi zapamtio, kako bi razumio ako su to knjige koje su takozvani metnovi, koje su sažele i rezimirale znanje, onda se te knjige čitaju lagano, svaka riječ ima svoj propis, treba razumjeti, treba naučiti. Ako su to knjige koje su znači enciklopedije, veće knjige, onda možda čovjek može to čitati i brže i brže, zato što jednostavno govorimo o knjigama islamskim, zato što se propisi mnogo rijeđe spominju u takvim u takvim knjigama. <kuh>